Pa naravno da je dala na pravo mjesto, a samo što se ne volja izrugivati sa tim institucijama, što je napravila državna odvjetnica, jer je zarobljena institucija i DORH-a, USKOK-a, SOE, jer jednostavno moramo svi znati kad se okrenemo iza sebe da je više za borbi protiv korupcije napravio klub Mosta, moje kolege, nego i DORH, i SOA, i USKOK zajedno. Stoga ona je dala na pravo mjesto, ali ujedno potpisala i kapitulaciju predajom te značke jer je priznala da nakon predaje majice koju sam uručio njenom nalogodavcu Andreju Plenkoviću, na kojem piše 1C plin, 1C svima, ne samo njima, HEP više od krađe, HEP bi trebao biti isključivo u interesu hrvatskih građana, ne nikako Pave Vujnovca i ostale klike. Zarobljeno je sve, ovo nije Hrvatska, to sam i rekao državnoj odvjetnici, ovo nije Hrvatska za koju smo se borili, Hrvatska u kojoj Grlić Radman kao ministar, sin direktora u komunizmu koji je postao vlasnik u Hrvatskoj Agroproteinke koji ima monopol, koju nažalost sve svinje su pobile kako bi imao dobit. To je činjenice kako to objasniti hrvatskom seljaku. Jednostavno, onaj čin nakon te majice predaje njene značke meni je čin kapitulacije. I na nama je da oslobodimo sve institucije, a poglavito institucije koje moraju štititi interes Hrvatske, a poglavito interes ovih koji pljačkaju. Pa nezamislivo je, neshvatljivo je da osoba po povlaštenoj cijeni kupi stan Pave Vujnovca koja odlučuje cijeni plina. Nezamislivo je da čovjek koji je državni tajnik za energetiku prodaje vino u trgovine Pave Vujnovca, oni su zarobili ovaj sustav. I ovdje nije Andrej Plenković premijer, on možda umišlja premijer, on možda sad po Splitu, dole mojom županiji, oda von der Leyen. Međutim, da će ona kazati, doniti nam koju doniti, kazati zbog čega njen muž surađivao sa Pfizerom, kolika je dobit, hoće li pokazati za cjepivo njene poruke sa šefovima te kriminalne organizacije, jer znamo kolike su dobiti. Nažalost, taj DORH i ta institucija i naravno von der Leyen koja je došla u Split, sad reklamira se pred parlamentarne izbore, dok Hrvatska iseljava je država koja nema institucije, nažalost, one su zarobljene. I sinoćni čin, večernji čin koji je predaja nakon te majice mene i državne odvjetnice je čin kapitulacije DORH-a.